nismo napravili temeljitu analizu jer je tek nedavno usvojen zakon. Sada će naše službe napraviti temeljitu analizu, ali ja mislim da neće doći do gotovo nikakvih stupanja. Ja se tom temom ne bih, moram priznati, previše zamarao. Osobni dohodak je najveći motivacijski faktor svakog zaposlenika na ovoj kugli zemaljskoj, ali ovo vrijeme krize prije svega mene osobno i vjerujem sve moje suradnike jednostavno usmjerava na to da uložimo energiju kako da povećamo prihode i bolje poslovanje za cjelokupnu rovinjsku zajednicu. Više o tome moramo razmišljati i tu ulagati energiju, a vjerujem da će se tada kroz te okolnosti kada se ta situacija bude promijenila kako na lokalnom, tako i na državnom nivou jednostavno stvoriti možda neke druge kondicije gdje će ljudima se ipak omogućiti da budu motivirani i zasluže itekako svoju kvalitetna osobna primanja. U konačnici to je izvor egzistencije od čega mi svi živimo.